Danas smo u Düsseldorfu imali jednu konstruktivnu raspravu o tome kako pomoći našim izaslanim radnicima i tvrtkama koje ovdje posluju, kako se pripremiti za sve nove direktive i uredbe koje dolaze. Informirao sam sve poslodavce ovdje da smo ušli u izmjenu obrazovnog programa, da smo jučer donijeli zakon o udžbenicima, što je preduvjet da bi iduće godine u rujnu stvarno kurikularna reforma i zaživjela, a to svi su zaključili je u stvari početak koji smo davno trebali učiniti prije 20 godina, jer početak novog obrazovanja mora krenuti od mladih, od naših mladih ljudi, kako bi se poslije mogli snalaziti u ovom novom svijetu novih tehnologija. Međutim, evo tih 20 godina imamo puno neprijatelja tih promjena, ljudi ne žele nove tehnologije, oni žele populizam i to nije dobro za našu državu. I sad kad smo napravili jednu dobru reformu, opet oni tvrde da to nije dobro. Moramo krenuti samo prema naprijed, moramo misliti o našim građanima, a Ingrid ovdje u Düsseldorfu moram čestitati stvarno na predanom angažmanu da svim našim radnicima bude dobro. Jer zadovoljan radnik je dobar radnik, a i moj cilj je da svi radnici ovdje u Njemačkoj, ali i u Hrvatskoj budu zadovoljni.